Europsko otvoreno klubsko prvenstvo održano u Svetom Ivanu Zelini. Domaćin dvodnevnog prvenstva bio je grad Sveti Ivan Zelina, čiji su se građani potrudili da se svi sudionici osjećaju ugodno i sigurno. Da se trud isplatio vidjelo se po zadovoljstvu koje su sudionici sticali, a ono što je domaćine posebno obradovalo je da je pobjednica turnira u ženskoj kategoriji bila ekipa djevojaka grada domaćina. Evo, danas je zadnji dan trodnevnog turnira. To je treća jakosna skupina dvoranskog hokeja. Sedam najboljih klubova, zapravo šampiona svojih država. Turnir je završen i Hokej klub Zelina zapravo se sa pobjedom, odnosno sa prvim mjestom na tablici, plasira u višu razinu takmičenja. Evo, veseli me, nakon što su dečki prošli tjedan postali viceprvaci Europe, cure su evo danas pokazale da dobro napreduju, da se dobro radi i zapravo sa 4 pobjede i 2 neriješene utakmice zauzeli su prvo mjesto na tablici. Ovo je veliki dan za naš sport, ne samo za hokej, to je samo poticaj svim mladim ljudima i dečkima i curama da se još više trude da rade i rezultat sigurno neće izostati. Mogu reći da nam je ovaj turnir stvarno bio najbolji do sada. Atmosfera u ekipi je bila najbolja do sada. Trenirali smo, spremali smo se za ovaj turnir i znali smo da zaslužujemo biti u B skupini na višem rangu hokeja. To smo danas i pokazali. Mogu reći da ova zadnja utakmica s Francuskinjama da nam je bila najteža iz razloga što smo imali već 5 utakmica u nogama i stvarno smo bile umorne. Ono, mišići su nam bili gotovi, jedva smo stajali na nogama, ali smo dali sve od sebe jer smo vidjeli sve te ljude koji su došli, koji su nas bodrili i stvarno, evo, jako sam zadovoljna s turnirom i jako sam ponosna na svoju ekipu, evo, to je sve što mogu reći. Treniram hokej od 4. razreda, idem tu u srednju školu Dragutina Stražimira i golmanica sam jedina u svojem klubu, ženska, tako da mi je bilo dosta stresno, nemam zamjene, nemam ništa i bilo je stresno jer se računa na mene da to sve obranim i da nas vodim do pobjede, tako da mi je jako drago što smo uspjele i što sam uspjela obaviti svoj posao kako se spada. Na parketu je sigurno možda malo napornije jer su brže lopte i manje prostora, ali vani su jače jer se smije pucati udarac i to, tako da je to sve tu negdje lila, ali u svakom slučaju tu je slično. Ovo je prošlo turnir Evropsko prvenstvo Challenge 3. Onda curi otigrali jako odlično, bilo jako napeto do zadnje sekunde. Borili su to do kraja. Očekivali da budem prvaci, puno radili na tome. Puno igrali prijateljskih utakmica, puno radili i kondicijskih treninga. I to onda sad išli puno do toga. Nikog to ne vidi sad da me prvaci, ali puno radit se na tome da me budem prvaci. A ništa nema, bez rada i truda. Hoću zahvaliti curama da ginuli na terenu, dali sve od sebe. Hoću zahvaliti predsjednika da rade puno na klubu, da dignem se gore. Mislim da dalje bude još bolje. Pa naše cure, evo, kao što vidite po rezultatu, dale su sve od sebe. Izmamile su nam suze na oči, naravno, bile su najbolje. Bodovi su to pokazali, ovaj pehar koji su dobili. Imamo tu puno rada iza ovog stoji, nije to samo sad jedan vikend, godine su tu uložene u te naše cure, u svu našu djecu u klubu, ulažemo stvarno puno u djecu, trudimo se da budemo među najboljima, evo kao što i vidite, znači situacija je tak da imamo tu nas par koji to vodi, koji vuče, evo ovim putem bi se htio zahvaliti
svima koji su nam bili na video, na live streamu, na backupu, na vožnji, na svemu. Evo, ovim putem im stvarno od sveg srca zahvaljujem, jer bez njih naravno to ne bi mogli napraviti. Imamo, znači, to se kod nas u hokeju zove od mlađih pionira, pionira, mlađi kadeti, kadeti, juniori, seniori, seniorke, znači u svim kategorijama imamo i mušku i žensku ekipu. Pa evo, kod nas djeca već dolaze od vrtićke dobi, znači s njima radimo posebno, to su nam, oni nas spadaju u grupu mlađih pionira, mlađih pionirki. A gledajte, od 6 godina nadalje, dok već djeca mogu malo razmišljati, malo, u biti je to sve igra još od 6 do 10 godina i to mi se trudimo da im bude igra, a ne napor i neki pressing kroz sport. Postigli smo jedan prekrasan uspjeh, zahvaljujući našim curama prije svega, našem dragom predsjedniku i prijatelju Igoru Buzjaku, našem treneru Bogdanu i svim ostalima. Zahvaljujem se i podršci svih vas koji ste nas došli popratiti ovaj prekrasan događaj i nadam se da ćemo i dalje imati podršku svih vas, da će nas pratiti dalje u našim uspjesima i dalje u Europi gdje očekujemo sve bolje i bolje rezultate. A mi svake godine ulažemo u sportsku infrastrukturu, nastojimo uvijek otići korak dalje i ovaj parket je obnovljen prije 3 godine kompletno, nove rasvjete u dvorani. Trenutno radimo na izgradnji više namjenskog sportskog parka gdje će biti još jedan vanjski teren gdje će se moći igrati i rukomet, i nogomet, i hokej. Bit će biciklistička pump track staza. Jednostavno nastojimo svake godine otići korak dalje kako bi privukli mlade ljude. Ono što se pokazalo da nam nedostaje zapravo otvorenog sadržaja, sadržaja bez naplate, pa evo u tom smislu nastojimo svake godine minimalno jedno novo igralište koje se može koristiti bez naplate. Naravno da ćemo taj trend nastaviti i dalje. Cilj nam je podizati razinu sportske infrastrukture jer to je zapravo temelj da bi se ovi svi sportaši mogli dalje razvijati i da bi mogli postizati bolje i bolje rezultate. Evo samo da spomenem, znači ovdje su danas bili najbolji klubovi iz Danske, iz Francuske, iz Portugala, znači zemlje koje imaju i više stanovnika i puno više ulažu u sport nego Hrvatska, ali evo i na toj sportskoj karti mi se trudimo biti bolji, pokazati da nije sve u novcu, ali naravno infrastruktura prije svega. Orientacijski klub Japetić službeno osnovan 2006. godine, a inače smo već jako puni niz godina smo bili u sklopu Hrvatskog planinarskog društva. Pa brojimo sad već nekih 60-ak članova, znači bavimo se orientacijskim trčanjem. A uspjesi su što se kluba tiče dobri, znači mi smo, prošle godine smo bili treći u kupu Hrvatske. Imamo dosta mladih nada, pogotovo ove 12, 14, 16 godina, seniorske i uglavnom trudimo se svake godine da nas se sve više i više, neki put iskoristimo i ovaj srakotrg pa djeca vide opće što je taj sport jer je dosta nepoznat sport, pa onda se ono pitaju kad su malo stariji kad se mogu upisati i tako. Ja sam Max Kovac Švenda i sad sam na trgu i čekam srakotrg. Ja očekujem da ću biti prvi. Da, pripremao sam se za ovo. Ja sam Sara Dalčev, u osnovnu školu Samobor, ja sam Hermiona. Ja sam Borna Ivanjek, idem u vrtiš, baš se veselim ovoj utrci. Osvojio jednu medalju, trčanju i držim rekord. Očekujem biti prvi i nadam se da se neću umoriti. Prezivamo se Glasis, dolazimo iz Krapinskih Toplica, bilo je prekrasno, predobro iskustvo, ovo je njezina prva utrka, ali ne i zadnja. 2 godine. Ima 2 godine. Evo je bilo naporno trčati, nositi sve
Ne. Nije, nije. Lagandini. Evo ga. U formi ste. Super. Evo, kak je u Samoboru vama općenito na svaku trku? Kak je ova ideja trke rođena? Ma jedna jako lijepa ideja koja bi trebala se širiti po cijeloj Hrvatskoj, da djece imaju više samopouzdanje, da se malo druže s roditeljima u prirodi, da pronalaze točke, da trče. Nema ljepši osjećaj od toga. Jedva čekamo da se opet vratimo iduće godine. Pozdrav svima gledateljima Sportske televizije. Hrvatski karate savez održao je licencni seminar za suce, nacionalne trenere i izbornike. Sportska televizija je također bila na tom događaju. Hrvatski karate savez već dugi niz godina organizira jednogodišnji licencni trenerski seminar, sudački seminar i seminar za ispitivače. Dakle, na početku godine uz istaknute predavače koje uspijemo osigurati našoj trenerskoj i sudačkoj struci prezentiramo ono najvažnije. Oni se ovdje okupe, odslušaju predavanje i nakon toga suci dobivaju sudačku licencu za tekuću godinu, a treneri dobivaju akreditaciju kako bi mogli sudjelovati na svim najvažnijim natjecanjima i državnim prvenstvima Hrvatskog karate saveza. Iznimno sam sretan da smo ove godine dobili predsjednika Svjetske sudačke organizacije, gospodina Javiera Escalantea, i Hrvatski karate savez ima privilegiju da bude prvi nacionalni karate savez unutar Svjetske federacije koji upravo početkom godine će poslušati ono najvažnije, najnovije što je Svjetska karate federacija u proteklom periodu donijela i što je na snazi od 1.1.2022. godine. Taj seminar je bio jako dobar i kvalitetan i mogu reći da ja koji sam u karate od dugo vremena sam jučer dosta naučio. Gospodin Escalante je odradio izvrstan seminar. Jako dobro je objasnio to sve i mislim da smo svi nakon tog seminara se obogatili sa dodatnim znanjem. Veselim se ovom seminaru jer, kao što sam rekla, družimo se, uvijek postoje neka nova pravila koja dođu, učimo ponovo, ponavljamo metodiku treninga i slično. Radimo s djecom od 5 do 105, nemamo pravila. Puno imamo sad novih, do 12-13 godina, naravno imamo i starije kadete i seniore. Iskustva, svakakih iskustva. Imamo od smijeha, plača, suza, znoja, sreće, svega. Imamo klince koji se vole natjecat, koji samo rekreativno treniraju i tako. Isto kao kadeti. Imamo rekreativce, imamo natjecitelje, imamo i velike uspjehe. Evo ovaj skup govori o tome koliko je karate sport prisutan u Hrvatskoj, koliko je karate sport bitan i važan za hrvatski sport općenito, a i ovi ljudi ovdje koji su stvarali rezultate i prije, a stvaraju ih i sada, evo vidite u kojem su broju prisutni i koliko im je bitno da hrvatski karate ide naprijed i da osvaja i dalje odličja i medalje i da proslavlja hrvatski sport i hrvatski karate u Europi i svijetu. Ali ono što je najvažnije je to da moramo ovim ljudima koji su došli iz lokalnih sredina pomoći njihovim klubovima koji su sada nakon ove pandemije koja je nažalost nas sve zadesila i svih ovih nedaća koje evo vidimo i oko sebe, da pomognemo da se zadrži taj sport i ti klubovi na životu, da nađemo načina na koji bi se i dalje mogao karate sport zadržati na nivou na koji je njemu potrebno, jer je definitivno uz evo predsjednika Cipeka koji je u balkanskim, europskim i svjetskim federacijama vrlo visoko i praktički jedan od ključnih ljudi, da zadržimo i taj poziciju, taj položaj, jer je on vrlo bitan za hrvatski karate, a i za hrvatski sport. Nama u Olimpijskom odboru je vrlo bitno da nam dužnosnici saveza budu što više u svojim međunarodnim federacijama. Ovo je ujedno bilo i prigoda da se uruči nagrada u povodu 50 godina Hrvatskog karate saveza. Moja želja i želja upravnog odbora, budući da nismo imali priliku ovo učiniti 2020. godine povodom 50 godina rada i postojanja, htio sam ovo upriličiti danas pred sudačkim i trenerskim zborom Hrvatskog karate saveza i pred našim dragim gostima. Iskreno se zahvaliti karate legendi, legendi i šampionu, istinskom šampionu koji je 90-ih godina mogla birati bilo koju putovnicu da nastupa za bilo koju zemlju. Međutim, Enver je odabrao hrvatsku putovnicu i na dan priznanja Republike Hrvatske, kada nas još sve zemlje nisu priznale, Enver osvaja zlatno odličje i podiže
hrvatsku zastavu. Po Enveru je sve rečeno u trenutku kada je to bilo vrlo teško. On je bez rezervno razvio hrvatsku zastavu u trenutku kada je osvajao medalje i odličje za Hrvatsku, kada se to u principu je bilo vrlo teško. Velika zahvala njemu za sve ono što je učinio za hrvatski sport i najmanje je što mu možemo dati jednu plaketu Hrvatskog olimpijskog odbora, jedno priznanje za sve ono što je on učinio, a isto tako svoj albanskoj ratnoj braći velika zahvala za ono što su učinili za nas početkom rata i pomogli nam u obrani naše zemlje. Napokon sam dobio ono što sam zaslužio, jer u to vrijeme kad sam trebao biti 90. godine onaj sportaš Hrvatske, imao sam najviše rezultata, onda nisu mi dali, su mi dali za sportsko djelo, oni što dobiju po 90 godina što su stari ljudi, znači promijenili su mi onaj poklon i napokon su priznali da sam prvi sportaš što sam uzeo medalju, znači sam radio samo dobri djela Hrvatske i napravio sam veliki rezultat. I to sam napravio u mojoj želji i sam doprinio ovdje nešto i drago mi je da sam to dao za Hrvatsku. Ništa, dalje ću biti uz hrvatsku reprezentaciju, neću da se miješam ja, ne treba mi nijedan titula da uzmem neki posao ili nešto što vam trebaju, ja sam tu da im pomognem. Vjerovatno treba da znaju koliko imam iskustva i karijeru, nešto znam da prenesim našim djecama. Enver Idrizi posebno je zahvalio jednom čovjeku, a isto ga se prisjetio i glavni predavač na seminaru, Javier Escalante. Pozdravljam mog trenera Iliju Smoljanovića, s njim sam sve okojio ove medale. Je legenda svih vremena, on mi je bio i kao otac i kao sve u klubu. Kod njega sam došao, od njega sam otišao. Nisam ga nikad izdao. On je bio jedan alfa omega karate u Hrvatskoj i čast mi je bio da sam bio njegov učenik. Before I begin, prije nego što započnem, I'd like to tell you that when I was sitting here, I heard a name that I didn't hear for many, many, many years. Dok sam sjedio ovdje i slušao govore, čuo sam ime koje nisam čuo vrlo dugi niz godina. For about 25 years ago, when I was a young referee, prije otprilike 25 godina kada sam bio mladi sudac, one of my first tatami managers, jedan od mojih prvih tatami menadžera, one of my first mentors, jedan od mojih prvih mentora, is sitting up there, sjedi gore, Ilija Smoljenović. It has been a long time and I will never forget the way you helped me to become a good referee in the tatami. You did a great job. Here I am. Prošlo je dugo vremena i nikada neću zaboraviti na tvoje pomoći i koliko mi je to pomoglo da budem dobar sudac. We also have a champion here, in which I'm proud to say that I've been his referee in several finals, and he was fantastic. Također, drago mi je da je ovdje prvak, šampion, kojem sam imao čast biti refri u nekoliko prvenstava. Being a referee for Idrisi, it was not easy, but it was fantastic. Biti glavni sudac Enveru Idriziju nije bilo lako, ali je bilo odlično. Evo, poštovane dame i gospodo, poštovani novinari, dragi mediji, sve vas skupa pozdravljam u svoje osobno ime. Upućujem vam pozdrave i našeg župana gospodina Stjepana Kožića i ovdje prisutnog gradonačelnika Čazme Dinka Piraka. Evo, izuzetno mi je drago kao bivšem sportašu podržati još jednu ovako veliku sportsku manifestaciju kao što je 45. međunarodni atletski super maraton od Kaptola do Kaptola. Svi ste svjesni da smo evo se uključili u ovaj hvale vrijedan sportski projekt u suradnji sa gradom Čazmom, sa njihovom turističkom zajednicom, ali moram itekako reći da se i naša županija kao i naša sportska zajednica uključila u vidu promocije, ali i u vidu pokroviteljstva ovog atletskog supermaratona. Svi znate da je to dužina staze impresivnih 61 km i 350 metara. Ovo je najduža cestovna utrka u našoj zemlji i
sa najdužom, naravno, tradicijom. Samo ću napomenuti da se ova trka provodi od davne 1974. godine. Ona prolazi kroz naš glavni grad, ona većim dijelom i 90% prolazi kroz našu Zagrebačku županiju, na što smo posebno ponosni, i završava u Bjelovarsko-Bilogorskoj županiji. Kao što sam napomenuo, kao bivši sportaš, velik naglasak Zagrebačka županija stavlja na naše sportašice i sportaše, kako u momčadskim kolektivnim sportovima, tako i u pojedinačnim sportovima. Imamo preko 20.000 sportaša u naših 9 gradova i 25 općina i oni su zasigurno itekako važan promotor Zagrebačke županije. Podržavamo i profesionalizam, podržavamo amaterizam, ali itekako nam je stalo da se što više naših žitelja na području Zagrebačke županije bavi bilo kojim oblikom sporta i bilo u kojoj grani sporta. Dakle, stavljamo i tu veliko težište na rekreaciju. Moram priznati da imamo izuzetno kvalitetnu i dobru suradnju sa svim savezima, sa svim gradovima, sa svim općinama, jer oni su ti koji stvaraju infrastrukturu našim sportašicama i sportašima i mi im tu dajemo podršku. Mi financiramo kroz Zagrebačku županiju sportske saveze na razini Zagrebačke županije. Sve to skupa je jedna cjelina i itekako sam ponosan što mogu reći da je Zagrebačka županija i županija sporta. I u godinama koje su pred nama, u ovom mandatnom razdoblju do 2025. godine, davat ćemo našim sportašicama i sportašima punu podršku, jer smatram da svaka uložena kuna u njih se itekako i desetorostruko vraća. Evo, mogu samo najaviti da u petak imamo proglašenje najboljih sportašica i sportaša u Svetom Ivanu Zelinu, kada ćemo nagraditi one koji su bili najbolji u 2021. godini i vjerujem da ćemo na ovom tragu nastaviti i da ćemo, kao i do sada, imati vrlo visoko mjesto na sportskoj karti Hrvatske. Hvala vam lijepa, a sada bih zamolio našeg prijatelja, gradonačelnika Čazme, da vam se također obrati. Evo, lijep pozdrav svima. Zahvaljujem se gospodinu dožupanu na ovom uvodu i na tome što je domaćin evo današnjeg ovog okupljanja, gdje želimo predstaviti naš super maraton koji već po 45. puta spaja dva grada, jedan veliki, našu metropolu, dakle Zagreb i Čazmu, naš mali grad odakle evo ja dolazim. 45 puta atletičari startaju s Trga bana Jelačića i dolaze u Čazmu. Svako ko pobjedi, svako ko pretrči ovu trasu koja je vrlo zahtjevna, jest u stvari pobjednik te utrke. Tako ja zahvaljujem svim atletičarima, svim maratoncima koji startaju, a evo ove godine ih ima do sad prijavljenih 111. Tako da vjerujem da će oni svi startati i da će sretno stići u naš grad. Koristim priliku zahvaliti Zagrebačkoj županiji koja godinama prati i pomaže organizaciju ovog našeg supermaratona, jer kao što je dožupan i rekao, dvije županije su spojene ovom utrkom, 5 jedinica lokalne uprave, 3 grada i 2 općine. I u svakom slučaju zahtjevna je to utrka za organizaciju i što se tiče okrepnih stanica i svega što prati sigurnost ove utrke. Zahvaljujem se i Ministarstvu unutarnjih poslova koje nam uvijek izađe u susret i radi na toj sigurnosti da ona svaki put bude na zavidnom nivou. Grad Zagreb nam je svake godine i financijski pomogao. Evo, ove godine je ta financijska potpora izostala, ali ja vjerujem da će u budućnosti to evo biti, jer taj maraton zaslužuje potporu svih nas, jer stvarno je to jedna tradicija koja mora trajati. U doba korone ove dvije godine nismo organizirali supermaraton. Evo sada, nakon što malo mjere to dozvoljavaju, vjerujem da ćemo svi odraditi taj zadatak kako to svaki put i napravimo. Zahvaljujem našim udrugama koje su angažirane u Čazmi, u sadržaju koji tamo spremamo, znači od onog kulturno-umjetničkog pa do sportskog, evo cijeli grad bude u znaku sporta,
od vrtićanaca, školaraca, osnovne škole, srednje škole, tako će to biti i ovaj puta sadržajno. Ja se zahvaljujem vama isto tako na dolasku što ćete promovirati ovaj naš super maraton.